Sljedeća stvar koju je potrebno da uradimo jeste da napravimo još dvije stranice. To će biti stranica galerija i stranica kontakt. Mi ćemo kopirati ovaj sadržaj HTML dokumenta naslovna, znači markirajte cijeli sadržaj i kopirajte ga. Otvorite novi dokument, zalijepite sadržaj, snimite sadržaj u folder sajt koji ste napravili na desktopu, ime ovog dokumenta je galerija. Ekstenzija dokumenta je HTML. Zatim izbrisat ćemo neke dijelove dokumenta, izbrisat ćemo samo ovaj dio iz odjeljaka, pojedinih odjeljaka, znači odjeljak 1. Izbrišite, a sadržaj odjeljka 2 također izbrišite i sadržaj odjeljka 3 i tu ćemo umetnuti slike. Tag za umetanje slike je img. Odredimo lokaciju slike, slika je u folderu images. Prva slika se zove slika 1, a ekstenzija je png. Zatvorimo tag. I treba dodati još dvije slike u odjeljak 2 i u odjeljak 3. Kopirat ćemo samo. Zalijepimo. Samo će naziv od druge slike biti slika 2. I umetnemo treću sliku. To je slika pod imenom slika 3. Snimite promjene i ovaj dokument je gotov. Znači, to je ova galerija. Znači, umetli smo te istrike, naslovna je ovakvog izgleda. I trebamo još kreirati stranicu koja se zove kontakt. Kontakt ćemo kreirati tako što ćemo opet kopirati ovaj sadržaj sa stranice galerije. Kopirat ćemo sadržaj sa stranice galerije. Znači, markirajte ga. Kopirajte ga. Zatvorit ćemo galeriju i naslovnu i stil. Novi dokument, zalijepite taj sadržaj, snimite dokument u folder sajt koji ste napravili na početku. Dokument se zove kontakt. Ekstenzija dokumenta HTML. Snimite dokument. I ovdje ćemo napraviti izmjene. Znači, nećemo imati ovaj odjeljak 1, 2 i 3. Dakle, ćemo tu imati jedan iframe u koji ćemo dodati vježbu koju ste kreirali na jednom od prošlih časova. To je vježba 2. Kada ste odgovarali, vježba 2 odgovaranje. Sada ću ja pronaći na računaru tu vježbu i smjestiti u folder. Znači, ovako. To je ta vježba, samo sam ja promijenila ime u kontakt forma. Znači, zalijepit ću tu vježbu u folder. Ime vježbe je kontakt forma. Uzet ću naredbu rename i kopirati naziv. Pošto će taj naziv koristiti kada budem umetala iframe. Znači, navodimo iframe tag. Zatim navodimo lokaciju dokumenta koji će biti prikazan u ovom frame. To je kontaktforma.html i zatim navedimo širinu prozora. Sad ne znam na pamet koja je širina, pa ću otići ovdje da provjerim. A ovo mi će to pisati u vježbi svakako. Znači, širina taga je 650, visina 542.
Zatvarili smo iframe, snimite promjene i vježbe završene, da pogledamo kako funkcioniše, kako radite na stranice. Znači, to je ta kontakt forma koju ste napravili kada u sklopu vježbe za razgovaranje. Kad kliknete na galeriju, prikaže se ta stranica i naslovna stranica. Kliknu na dugme play kod ovog audio file, pokreće se audio datoteka. Kliknu na dugme play za video file, pokreće se sadržaj video datoteke. Ovo su linkovi ka nekim strancima na internetu. Kada kliknemo na riječ Google, otvara se Google stranica. Eto, ova vježba naša je završena.